Stacija, znači, koja se održava, kako ste rekli, treći puta. Američki investitori koji dolaze već treći put ili drugi put ovdje primjećuju značajni napredak. Napredak se prvenstveno očituje u nekakvim potezima koji se dešavaju unutar malog i srednjeg poduzetništva. Znači, već kao što je Mark spomenuo, razlika od prošle godine je značajna, postoji puno više tvrtki i pojedinaca koji pokušavaju pokrenuti biznis i unatoč svim preprekama čak i uspijevaju. Recite mi, kakve su povratne informacije od samih investitora? U što oni najviše žele ulagati? Pa ovako, to jako ovisi od investitora do investitora. Postoje investitori koji imaju specifične portfelje koji gledaju određene sektore, ali generalno možemo reći da ono za što su investitori kad dolaze u Hrvatsku zainteresirani, koliko ne govorimo o energetici, o velikim projektima, onda se govori o investiranju u ICT tehnologije, znači tehnologije koje mogu relativno brzo i relativno lako doći do svjetskog tržišta. Onome u čemu Hrvatska ima potencijal, to su mladi ljudi koji imaju određena znanja, koji znaju slučajeve, recimo poput izrada aplikacija koje mogu za relativno kratki rok doći na svjetsko tržište ili koji mogu napraviti nekakve specifične promjene u poslovnim modelima unutar branši. Takvih stvari u Hrvatskoj postoje, kao što smo čuli primjere recimo iz Mađarske, kao što je recimo Prezi, kao što je recimo LogMeIn. Znači mi trebamo biti takve tvrtke i trebamo omogućiti ljudima koji imaju određene dobre proizvode da ih plasiraju na svjetsko tržište. Ulaganje u turizam, jer se spominju? Pa ulaganje u turizam se naravno spominju, no to je nekakva stvar o kojoj je praktički bespredmetno pričati. Jasno je da Hrvatska ima prekrasne prirodne resurse, jasno je da je ulaganje u turizam u Hrvatskoj vrlo zanimljivo, ali kažem, s obzirom da mi osim turizma i osim lijepe zemlje imamo nešto drugo za ponuditi, ja kažem, to su u svakom slučaju ljudi koji znaju odraditi poslove, ljudi koji mogu napraviti proizvod za svjetsko tržište. Mislim da ovaj Brown Forum je prilično dobar zato što u biti pokušava naglasiti druge stvari osim turizma. Evo, netko će sigurno pomisliti, evo, 200 imamo potencijalnih investitora, kako bi oni doista oplemenili ono što, konkretizirali, dakle, ono što žele, koliko bi zapravo novca moglo doći u Hrvatsku? Koliko bi moglo biti uloženo? Gledajte ovako, to je jako teško reći koliko, ali radi se sigurno o milijardama. Primjerice, mi imamo investitore ovdje, recimo keynote speaker koji jučer govori o Kitu, čovjek je iz fonda koji je proglašen uvijek među top 10, a Forbes ga stavlja na listu top 5 fondova, znači koji se bave venture capital fondova u svijetu. Znači u svakom slučaju njihov potencijal investicijski je veći nego potencijal kompletne Hrvatske države. Ali stvar je u tome da mi još uvijek u Hrvatskoj imamo toliko prepreke kao da činimo sve da oni ne investiraju. Samim tim što sam rekao i na panelu, oni su ovdje došli, nisu došli samo zato što vole letjeti možda biznis klasom ili prvom klasom. Oni su odvojili značajan dio svoga vremena da bi došli iz Amerike, iz Švedske, iz Kanade u Hrvatsku. Znači vjerojatno imaju namjeru i žele investirati ovdje. Na nama je da li ćemo to prepoznati i da li ćemo im omogućiti da ovdje potroše ili investiraju dio svoga novca. I još samo za kraj, što im konkretno nudimo? U Hrvatskoj im još uvijek, nažalost, nudimo ovo što ste vi prvo spomenuli, a to je lijepi krajolik, prirodne ljepote, sunce i more, investicije u turizam. To znaju. To je jedan dio priče. Ono što kažem, ono što im možemo ponuditi, što im pokušamo ponuditi također su znanja i iskustva mladih ljudi koji dolaze, koji mogu napraviti nešto u informacijsko-komunikacijskim tehnologijama, koji mogu napraviti nešto u proizvodnji ne mass market stvari, koji možda mogu napraviti najbrži svjetski električni auto, koji možda mogu napraviti letjelicu koja će pratiti 20 km radijus sa 20 km i moći se dignuti, ispuštati ili relocirati. Možda im možemo ponuditi to, osim ovoga prekrasnog ambijenta i sunca koje je danas ponovno izašlo.